Idemo. Jesi li nervozan? Nis. Ej, pazi! Daj pazi! Ovi umišljaju da su kraljevi staze. Ne umišljaju, već jesu. Jesi li vidio ovaj potez malo prije? Da, ali ne moraju zato zauzeti cijelu stazu. Popričat ću s njima. Samo malo. Ne, Simon, čekaj. Pardon. Što želite? Prekidate nas u vježbanju točke. Pa i mi isto želimo vježbati, Ambar. Zar ne bi ti trebao biti na poslu? Trebao bi se vratiti u kantinu i ostaviti nas da rolamo. Pusti ga na miru. Šta je? Tvoj dečkić se ne zna braniti sam? Nema smisla raspravljati s tobom. I nama je potreban prostor za vježbanje. Da, jako mi je žao, Lunice, ali mi smo stigli prvi. Ali ne treba ti zato cijela staza. Što se događa? Želimo vježbati, ali nam ne daju prostora. Oprosti, Lunice. Stvar je u tome da sam ja mislila da si ti pomoćnica na stazi ili... Sad nije tvoje radno vrijeme? Ambar je u pravu. Radno vrijeme ne služi za vježbanje. Trebaš paziti na sve što se događa na stazi. Ali i mi moramo vježbati. Sutra je natjecanje, trebamo se usavršiti. Nisam rekla da ne treniraš, već da to radiš u neko drugo vrijeme. Baš mi je žao, Lunice, ali staza treba svoju pomoćnicu. Luna. Ej, Luna, smiri se, okej? Kad završiš s poslom, onda vježbamo. Simon, bojim se da ćemo sutra biti nepripremljeni. Moramo izbaciti dosta figura. Dobro, potrudit ćemo se, može? Sve je u redu. Sve će biti dobro.